Iliđa je prva općina u Bosni i Hercegovini koja je u potpunosti očišćena od mina. Ovome je doprinijela dobra saradnja općine Iliđa s kantonalnim, federalnim i državnim nivoima vlasti te državama koji su donirale sredstva za deminiranje. Očišćena i sigurna teritorija ove općine značit će ne samo građanima, nego i sve većem broju turista. Za postavljanje jedne mine potrebno je 10 maraka, dok je za njeno deminiranje potrebno 1000 maraka. Ipak za posljedice od aktivirane mine nema cijene, ističe Mirsad Mirojević, čovjek koji je prije 24 godine ranjen kada je stao na minu. U zadnjem projektu je deminiran dio gdje sam ja ostao bez mine i jako sam ponosan, jako mi je drago. Rekao sam malo prije da bi volio otići na to mjesto i rado ću otići da vidim to mjesto posle 24 godine. Šta poručiti? Malo prije sam rekao i ponavljam ponovo, mine će otići iz Bosne i Hercegovine. I hvala Bogu, sve je manje, ali žrtve ostaju još narednih 30 godina. Za deminiranje Iliđe najzaslužnija je općina koja je uz dobru saradnju s institucijama različitih nivoa vlasti i državama donatorima uspjela deminirati kompletnu teritoriju ove općine. Pozivamo stanovništvo da uredi i bolje ove prostore, jer osim ovog sigurnosnog treba i estetsko uređenje svih površina i obrada i da i dalje budu oprezni. ITF je angažirao u općini Iliđa u 18 godina malo preko 3 miliona 600 tisuća američkih dolara donacija. Taj novac se onda upotrebljava za firme, BH firme, koje onda rade taj opasan posao samog čišćenja. 2,2% teritorije Bosne i Hercegovine još je pod minama, što je gotovo 1000 kvadratnih kilometara. Iz Ministarstva civilnih poslova poručuju da je za takvo deminiranje potrebno više od 600 miliona maraka, te da će se 320 miliona maraka izdvojiti iz budžeta BiH, a ostala polovina očekuje se iz donatorskih sredstava. To je vrlo ambiciozan plan. Dakle, jako ambiciozan plan i sada je do ljudi koji odlučuju od lokalnih zajednica do vijeća ministara u kojoj među se taj plan. Ono što je dobro jeste da je komisija za deminiranje odobrila dakle, novu metodu, land release, po kojoj je i općina Iliđa bila oslobođena od mina. Plan Ministarstva civilnih poslova je deminirati cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine do 2025. godine.